Dobrodošli u još jedan video recept, a danas primamo rolad sa kokosom i višnjama. Mikserom umutite vrtnje za šlag, dodajte šećer u prahu, mileram i kokos. U jednu posudu dodajte mljeveni keks, kakao u prahu, šećer u prahu, istopljenu čokoladu i mlijeko po potrebi. Smjesu stavite na pek papir, pa preko smjesi stavite još jedan pek papir i oklagijom rastanjite. Premažite fil i stavite višnje. Stavite u frižider na hlađenje otprilike sat vremena.